Lijepom pozdrav dragi gledatelji na početku još jednog izdanja Kronika Velike Gorice. U gradu je nakon godišnjih odmora opet sve živnulo. Počela je nova školska godina, grade se novi vrtić i novi hotel, a odvigran je i turnir odbojke na pjesku. Ostanite s nama i doznate što je još novo u turopoljskom kraju. Nakon 3 godine intenzivnih priprema i radova, rekonstrukcije objekta i useljenja, svečano je otvorena VG Goričanka. Poslije 15 dugih godina iz najma su izišla gradska komunalna poduzeća i sada su smještena u vlastitom prostoru pod istim krovom. VG Komunalac, VG Vodoopskrba, VG Čistoća i Gradsko stambeno gospodarstvo od početka rujna se nalaze na adresi Ljudevita Posavskog 45. Gotovo 500 zaposlenika ondje svakodnevno građanima pružaju usluge za koje više ne trebaju obilaziti nekoliko lokacija po gradu. Građani imaju na ovome mjestu sve komunalne usluge. Govorim o plaćanju parkinga, govorim o plaćanju grobarina, vodnih naknada, priključaka za vodu, dalje plaćanje smeća, sve nešto što je jednom građaninu da se ono osjeća ugodno, ovdje ima. On ne mora više ići od jedne do druge lokacije gdje su naše komunalne firme bile dislocirane na području grada. Sada je sve ovdje. Naravno, to je velika ušteda i za same građane koji čiji novac je ovdje utrošen da bismo dobili ovakvu zgradu, a s druge strane na taj način smo i olakšali našim službama. Jedan dio tih naših službi se međusobno isprepliče u svojim poslovanjima, onda dok su išli s jedne strane na drugu, to je velika ušteda i za nas. Troškovi najma gradskih poduzeća koja su otišla u najam početkom 2000. godine zbog stečaja Velkoma kreću se oko 18 milijuna kuna. U VG Goričanku do sada je uloženo oko 40 milijuna kuna, od čega je polovica otišla na uređenje objekta. U budućnosti će se u ovom prostoru smjestiti i javna vatrogasna postrojba, kao i Crveni križ, a od dodatnih sadržaja centar će imati bankarske usluge i ugostiteljstvo. Svaki ured je opremljen suvremenim priključcima za internet, opremljen je suvremenim softverima, odnosno imamo stalni vod napajanja da bismo imali brzinu interneta kako bismo mogli zadovoljiti sve naše potrebe. Novi komunalni centar smješten je u zgradi nekadašnje tvornice modne konfekcije Goričanke, po kojem je grad bio nadaleko poznat i zbog čega je i centar zadržao to ime. Iako se ovdje odavno ne šiju bluze i kaputi, uspomena na vrijedne ruke Goričanki sačuvat će se postavljanjem spomenika i fotografija u samom komunalnom centru. Želimo odati i počast ljudima koji su radili, odnosno našim građanima koji su zarađivali ovdje za kruh, pa ćemo u našem onom glavnom stubištu postaviti neke njihove slike, možda i onu starinsku mašinu za šivanje, pa da ljudi koji se kreću ovim stubištem da osjećaju opet jednu toplinu prema njima, jer ovaj centar je tu radi njih, radi svih naših građana. Na trgu ispred VG Goričanke postavljene su 2 solarne klupe na kojima se mogu puniti pametni uređaj, baš kao i na solarnoj autobusnoj stanici. Uz Veliku Goricu ovakvu autobusnu stanicu u Hrvatskoj ima još jedino Dubrovnik. Otvorenje VG Goričanke svečano je obilježeno snimanjem fotografije Zajedno za Goricu. Prostori u kojima su do nedavno bila smještena komunalna poduzeća sada su prazna, no grad planira u jednome od njih sufinancirati uređenje doma za starije i nemoćne. U srpnju su započeli radovi na uređenju nekadašnje garaže Doma zdravlja Velika Gorica. U tom prostoru planira se otvoriti kardiološka ambulanta. Velikogoričani tako više neće morati odlaziti na internističke preglede u Zagreb. 20 godina ovaj prostor služio Domu zdravlja kao skladište, no sada će on dobiti novu namjenu, puno potrebniju Velikogoričanima. Nekadašnja garaža postaće kardiološka ambulanta. Uređenje je pri kraju, no opremu tek treba nabaviti.
mi smo stavili u plan za sljedeću godinu u slučaju da sve druge opcije propadnu. Znači da nam neko donira, da nam neko pomogne. Ako nam sve to skupa otpadne, onda bi iz naših vlastitih sredstava probali sljedeće godine nabaviti opremu. Zato ja apeliram na građane da se još malo strpe. Nije tako jednostavno, oprema nije tako jeftina, ona košta i sve zajedno blizu 100.000 eura. Dakle, treba to skupiti i treba naći način da se to prikupi ta sredstva. A velim, ako i otpiju sve druge varijante, misleći na pomoć županije, pomoć grada, dakle, znači ona naša vlastita iz Doma zdravlja ići će nešto sporije, ali ćemo je napraviti. Naš grad bi sa ovim prostorima i specijalistima koji bi dolazili i dva puta tjedno riješili zaista vrlo veliku problematiku. Ja moram reći da je zainteresiranost stanovništva vrlo velika, budući je moje radno vrijeme u Domu zdravlja svakodnevno. Otkad je objavljeno u medijima do danas nisam brojila, ali vam je negdje oko 70-ak upita kad će početi raditi, da li da se ovdje naručuju. Samo danas je bilo troje ljudi naših zaposlenika koji su otišli u mirovinu, pa da ne idu u Siget, već se raduje da to bude u Velikoj Gorici. A kada do toga dođe, Velikogoričani će ovdje moći obavljati niz pregleda za koje sada trebaju ići u Zagreb. Dakle, jedan kardiološki tim koji bi, dakle, barem dva puta tjedno dolazio ovdje, koji bi imao ovdje opremu, ne samo, dakle, na konzultativni dio, već i da onaj dio gdje se može obaviti dijagnostika, prije svega ultrazvuk srca, ergometrija, holteri, dakle, te stvari koje su osnovne u kardiologiji, koje bi se mogao obaviti ovdje nakon nekakvog liječenja u bolnicama, da ne bi trebalo praktično dolaziti tamo u nekakve velike gužve, odlaziti, ne znam, gore u bolnice, gdje se uvijek sigurno veća gužva nego što bi bilo ovdje kod nas. Mi bi ovdje predviđeno da se naručuje ovako u manjim grupama i da se to obavi ovdje u Velikoj Gorici. Smatramo da je otvaranje ovih prostora za rad specijalista, prvenstveno kardiologa i dijabetologa, izuzetno važno za naš grad. Mi smo grad koji pokriva oko 70.000 stanovnika. Budući je dijabetes epidemija i svaki dan je sve više bolesnika, izuzetno je teško doći u centre. U pravilu se čeka u referalnom centru za dijabetes Vuku Vrhovcu jednu godinu za kontrolu, što bi ovdje smanjilo čekanje, recimo, i 4 puta manje. Za renoviranje ovog prostora Dom zdravlja Zagrebačke županije izdvojio je 400.000 kuna. Kad kardiološka ambulanta otvori svoja vrata pacijentima, nudit će im kvalitetniju zdravstvenu zaštitu nego što ju sada ima Velika Gorica. Velika Gorica doživljava zamah u turističkoj ponudi. Prije nekoliko dana počela je izgradnja centra za posjetitelje gdje će biti smještena turistička zajednica grada, dvojana ledana i suvenirnica. Grad će iduće godine dobiti i prvi hotel s 4 zvjezdice. Njegova izgradnja sufinancirana je europskim novcem. U Rakarskoj 1 u Velikoj Gorici počela je izgradnja novog hotela s 4 zvjezdice vrijednog gotovo 32 milijuna kuna. Dio bespovratnih sredstava, 10 milijuna kuna, dobivan je iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Hotel će imati 45 smještenih jedinica, 86 ležajeva u jednokrevetnim i dvokrevetnim sobama i apartmanima. Tu su i dodatni sadržaji poput wellnessa, kafe bara, sale za sastanke, restorana sa 160 sjedećih mjesta i kongresna dvorana. Znači, hotel se otvara za 15 mjeseci od dana danas, to je 3.12. To je zadnji rok, dan prije, dan poslije, nije važno. Znači, to je 30 novih radnih mjesta u Velikoj Gorici. Znači, traže se vrhunski kuhari, iskusni konobari, kvalitetni konobari, recepcija, wellness i sve ostalo. Znači, nivo hotela 4 zvjezdice zahtjeva i osoblje nivoa 4 zvjezdice. Prema tome, bit će i dodatni školovanja, dodatne edukacije. Znači, mi kao firma ćemo u to investirati jer gotovih kadrova na hrvatskom tržištu, nažalost, nema. Hotelijerstvo u Hrvatskoj uvijek je perspektivno, ali rijetko profitabilno, naglasio je Vrban, vlasnik nekoliko hotela na hrvatskoj obali. Sama investicija teško bi bila isplativa bez europskih fondova, međutim oni su to prepoznali. Oni su prepoznali da grad Velika Gorica, 6. ili 7. u državi, nema hotel, nema gradski hotel, oni su to prepoznali i oni su to sufinancirali. Osim toga, zračna luka je tu u neposrednoj blizini, 2 km, prema tome, taj hotel je stvarno priča 365 dana. Izgradnjom hotela, a u suradnji s lokalnim udrugama i zajednicama, unaprijedit će se turistička usluga u svrhu cjelokupnog razvoja Velikogoričkog kraja i Zagrebačke županije. I oni su povukli sredstva iz Europskog fonda za regionalni razvoj.
Cijeli proces trajao je više od 2 godine, a zahvaljujući tome velikogorička tvrtka Kruljac u poslovnoj zoni Rakitovec uspješno nastavlja proizvodnju namještaja. U radnoj zoni Rakitovec u tijeku su radovi na novom postrojenju goričke tvrtke Kruljac d.o.o. U novoj hali proizvodit će se visoko kvalitetan namještaj i elementi za uređenje interijera, a zahvaljujući ovom proširenju proizvodnog prostora otvorit će se 3 nova radna mjesta. Ja došao sam u proizvodnu poslovnu zonu zato što sam sad u centru Velike Gorice gdje mi je puno premal prostor i ono, ljudi, kako bi rekao, ne može da raditi, ne može se razvijati, slično tome. Kako bi ostvario ovaj poslovni iskorak, Kruljac je morao povući sredstva iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Realizacija projekta jačanje konkurentnosti obiteljske tradicije proizvodnje namještaja trajala je više od 2 godine. Oni su počeli u principu sa gradnjom prije nepunih ovoga mjesec dana u našoj radnoj zoni Rakitovec. Investicija je nekih skoro 1 milijun eura, dijelom je financirana iz EU fondova. I ovdje je stvarno jedna prekrasna poduzetnička priča, znači obiteljska firma koja ima tradiciju poslovanja skoro 100 godina, znači ovoga, sve u obitelji, jednostavno od nule su izgradili jednu respektabilnu tvrtku i firmu. Radna zona u Rakitovcu gotovo je u cijelosti zakupljena unatoč inflaciji radnih zona po cijeloj Hrvatskoj. Uskoro bi trebali početi radovi na drugim objektima, a tijekom iduće 2 godine ona bi u potpunosti trebala postati funkcionalna. Mi imamo ured za investicije, u principu i institut investicijskog pratitelja, gdje kolege praktički svakom investitoru zainteresiranom, bilo je sa područja Gorice, bilo sa područja Zagreba ili cijele Hrvatske, praktički na raspolaganju po svim pitanjima, znači po raspitivanju o dozvolama, o uvjetima građenja, znači ta priča je sad zaokružena, jednostavno to dobro funkcionira. Veliki interes investitora mogao bi natjerati grad da ozbiljno razmisli o otvaranju nove radne zone u Kušancu, ali je to poprilično rizično s obzirom na hiperprodukciju gospodarskih zona u bližem susjedstvu Velike Gorice. U Cvjetnom naselju 2 objekta vrtića Žirek odlaze u povijest, a na istome mjestu sagradit će se novi vrtić prilagođen potrebama djece s teškoćama u razvoju. Oni će se organizirati i dodatne 4 skupine za djecu iz redovitog programa, čime bi se trebao riješiti dugogodišnji problem oko upisa djece u velikogoričke vrtiće. Nekada je ovdje bila šumarija, a u istom objektu kasnije se smjestio vrtić. Dotrajala zgrada dala je svoje i sada je vrijeme za novi objekt koji će u potpunosti biti prilagođen djeci s teškoćama u razvoju. Otvorit će se i nove grupe za redovne programe. Sada je planirano na donjem dijelu vrtića da bi bile 3 skupine za djecu s teškoćama, program predškole i gore na katu bi bile 4 skupine za djecu iz redovitog programa. U toj priči bismo riješili priču zvanu stigmatizacije samog Cvjetnog. Znači da ovdje ne bi bila samo djeca s teškoćama u razvoju, nego na katu bila bi djeca iz redovitog programa, tako da bi tu automatski bila inkluzija, odnosno djeca bi i s teškoćama i iz redovitog programa zajednički u jednom objektu boravila i s tim bismo dobili kvalitetu rada i za našu djecu koja su u redovitom programu, a i za djecu s teškoćama u razvoju. Prvenstveno da djeca prihvaćaju različitosti, a da djeca koja su s teškoćama, da nisu stigmatizirana, odnosno roditelji samom je teško kad ima takvo dijete, a onda još ako je izdvojen u posebnom objektu, mislim da onda mu je to više teže. Tu je planirani program predškole, a povećanjem grupa za redovan program rješava se dugogodišnji problem smještanja djece u velikogoričke vrtiće. Pa izgradnja ovoga vrtića prvenstveno je strategija grada Velike Gorice kao grada prijatelja djece, da svako dijete koje zadovoljava uvjete za upis u vrtić nađe svoje mjesto u njemu. Međutim, jedan viši cilj zašto baš ovaj vrtić je podhitno nakon što smo već prošle godine izgradili novi vrtić u Velikoj Mlaki krenuto sa izgradnjom ovoga, je taj da pomogne djeci sa poteškoćama u razvoju kako bi se oni što lakše integrirali prema svim konvencijama Europske unije koje nam nalažu i pedagoškim standardima u koji svjetskim okvirima pokazuju da trebaju moderna pomagala, didaktičke igračke, didaktička oprema kako bi oni što lakše kada krenu u osnovnu školu pratili program nastave. U objektu će biti smješteno oko 100 djece. Planiraju se otvoriti 3 radna mjesta za odgojitelje. Investicija je vrijedna 12,3 milijuna kuna, dok je rok za završetak radova 300 radnih dana. Prošli ponedjeljak bio je među najvažnijim danima u godini za 1000 prvašića i njihove roditelje. Đaci prvaci krenuli su i u velikogoričke škole. No osim gradiva koje tek trebaju naučiti, pred mališanima je izazov kako samostalno sudjelovati u prometu. 730 prvašića iz 26 osnovnih i područnih škola postaju aktivni sudionici u prometu.
Doduše, prvih 10 dana najvjerojatnije će ih pratiti roditelji, a onda će se morati snalaziti sami. Djeci preporučujemo da prilikom prelaska, znači da prelaze preko obilježenog pješačkog prelaza i da prije stupanja na obilježeni pješački prijelaz provjere da li nailazi vozilo i također da isključivo koriste nogostup i obilježene pješačke prijelaze, da i kod nailaska na semaforu, kad je otvoreno zeleno svjetlo za pješake, da zastanu i pogledaju da li vozilo nailazi ili ne. I tek ako budu sigurni da ne nailazi, da onda stupe na kolnik i pređu sigurno. Naši mali sugrađani još uvijek ne poznaju dovoljno prometne propise, pa je na vozačima da povećaju pozornost u blizini škola i da poštuju ograničenje brzine od 40 km na sat. Pomognite mališanima tako da ćete im dati znak rukom da ih propuštate i da sigurno mogu prijeći preko kolnika. Također bi savjetovali roditelje da obično prvi 10 dana obiđu, znači, pravac kretanja djece kuda se kreću, da im znači daju upute kako da pređu, da znači da upozore na opasna mjesta, znači svojim primjerom da utječu na djecu. Kod kupovine odjeće, znači obuće i torbi, da maksimalno skrenu pozornost da ta odjeća, obuća i torbe da budu reflektirajućeg materijala, da su bolje uočljivi. Na području policijske postaje Velika Gorica registrirano je oko 34 tisuće vozila, a kroz grad dnevno prođe i oko 50 tisuća vozila. S obzirom na to, izrazito je važno da se svi sudionici u prometu pridržavaju prometnih pravila i da naročito pripazi na one najosjetljivije, djecu u prometu. Općina Kravarsko obilježila je dan općine i svoj 21. rođendan. Služena je sveta misa, položeni su vijenci, održana je svečana sjednica općinskog vijeća, a blagoslovljeno je i obnovljeno mjesno groblje koje je pretrpjelo veliku štetu zbog klizišta. Na području općine Kravarsko imali smo 80 klizišta, od kojih je bilo sigurno najzahtjevnije ovo na groblje u Kravarskom, koje smo uspješno sanirali. Evo, završeno je uz veliku pomoć Zagrebačke županije i Fonda solidarnosti Europske unije. Tako da, evo, taj veliki teret smo skinuli sa ramena, da tako kažem, sa glave. No, u toku imamo na području općine Kravarsko još tri velika gradilišta, od toga, nažalost, su isto dva gradilišta sanacija klizišta kod vodosprema prema Donjem Hruševcu i klizišta iza škole, kod škole Kravarsko. Sanacija ovih klizišta košta će 2,5 milijuna kuna, a u toku je i zamjena kompletne visokonaponske mreže na području Barbarića, Kravarskog, Podvornice i Pustika. Znači, konačno ćemo položiti, odnosno Hrvatska elektroprivreda će položiti kablove, visokonaponske kablove po cijelom području, tako da više neće ne stajati struje. Imali smo velikih poteškoća sa opskrbom. Evo, nakon tog položenja, nakon se polože ti svi kablovi, podzemni kablovi, više neće ne stajati struja, što je za naše stanovništvo, za razvoj općine Kravarsko, a i za sve poduzetnike koji rade na tom području jako bitno da im osiguramo, znači, kvalitetnu opskrbu električnom energijom. Završena je izrada dokumentacije za izgradnju 8 km nerazvrstanih prometnica, a u tijeku je izrada promjena prostornog plana i strateškog programa općine Kravarsko. 1895. godine s DVD-om Vukovina osnovan je i DVD Staročiće, a odvojio se 1926. godine od kada društvo djeluje samostalno. U tih 90 godina imali smo najveću potporu mještana Staroga Čiča. Svu opremu, sva vozila, sve smo nabavili sredstvima naših mještana, naših članova i to je najveća vrijednost koja ima to naše društvo. Društvo broji 64 člana, a više od polovice su žene. Ima tu i 40 djece, a svi oni vrlo su aktivni na natjecanjima. Plasman ženske B ekipe na državno natjecanje. To je jako dobar rezultat. 2012. ženska A i ženska B ekipa bile su u prvoj polovici plasiranih ekipa na državnom natjecanju. 2008. ženska A ekipa bila je četvrta u državi. Tako da su to rezultati za jedno malo mjesto, kak je Staro Čiče, jako dobre. A žene motivira prije svega natjecateljski duh, onda ih motivira druženje na tim natjecanjima. I zaboravio sam istaknuti, mi smo jedan od starijih kupova, mogu bi reći skoro najstariji kup u ovom dijelu Zagrebačke županije.
Ovu godinu smo imali 17. kup natjecateljski vatrogasni koji održavamo svake godine. Pokretači smo, odnosno prvi smo osnovali i pokrenuli zimski vatrogasni kup u gradu Velikoj Gorici, tako da smo u tom natjecateljskom dijelu negdje na samom vrhu. S opremom je priča drugačija, no i to se polako mijenja. Za rođendan je 9D staročić nabavio novo terensko vozilo, a želja im je da uskoro imaju i visokotlačni modul. Na novo uređenom igralištu za odbojku na pijesku kod osnovne škole Eugena Kumičića od petka do nedjelje održao se prvi turnir u odbojci na pijesku. Organizirali su ga entuzijasti iz kluba odbojke na pijesku Tur, koji su prethodno uredili zapušteno igralište i udahnuli mu novi sjaj. Prijavilo se 17 ekipa, prije toga je bilo još par ekipa, ali su morali odustati zbog ozljeda, nažalost. Ali eto, uspjeli smo skupiti 17 ekipa, od čega su dvije ekipe iz Zagreba. Ostale su sve domaće. Turnir je izazvao veliki interes, kako kod sudionika, tako i kod posjetitelja. Odaziv posjetitelja na sva tri dana bio je odličan, a naročito u popodnevnim i večernjim satima. Ovo što se tu događa da je zapravo jedna super stvar, koja je, ajmo reći, ona eksplozija dugotrajnih težnji odbojkaša u Velikoj Gorici, jer je ovaj teren konkretno tu je bio zapušten 80 godina koji nisu ga dozvoljavali koristiti i sad je uz pomoć gradonačelnika i svega ostalog sad se dogodilo konačno da smo dobili priliku napraviti nešto. Uređenje igrališta za odbojku na pijesku i ovaj turnir prekretnice su u razvoju ovoga sporta u Velikoj Gorici. A kad tome dodamo najave iz grada o gradnji još dva terena iduće godine, nesumnjivo je da je budućnost odbojke na pijesku u našem gradu ružičasta.